osjećaj je divan. Nakon 44 dana ponovno pucati. Imam iskustan osjećaj da se Zagreb ponovno buni. Nisu mi pucnjevi falili, ali, ali mi je drago što sam se vratio. Pa mislim da će ih ugodno iznenaditi. Mislim da će ih ugodno iznenaditi ponovno vraćanje obilježavanja podna, podneva u pucnjem. Zagreb ponovno raspolavlja dan na pola pucnjem iz Gričkog topa.